nakon izjave slobodno biste postavljati pitanje, ali gospodine Penova, izvolite. Dobar dan još jednom. Vjerujem da ste upoznati, ali evo, imali smo potrebu i danas u Saboru poslati poruku koju smo sinoć, čak ne ni nakon predsjedništva stranke, nego tijekom smo imali nekakvu pauzu, ali smo iznjedrili, iskristalizirali stav svakog pojedinačno našeg saborskog zastupnika, s čim smo i upoznali, dakle, javnost i ponovit ću, dakle, kompletno svi saborski zastupnici Domovinskog pokreta će danas po pitanju točke obuke ukrajinske vojske na području Republike Hrvatske, ta nam je zapravo jedino kritična i sporna točka, glasat ćemo protiv. Jedini član našeg kluba zastupnika ovdje u Saboru, gospodin Zlatko Hasanbegović, kako sam i najavljivao sve ovo vrijeme, koji je već mjesecima zapravo imao jasan stav da će biti za tu obuku, od njega jedinog danas očekujemo da će kao doduše i član i predsjednik našeg stranke partnera Blok za Hrvatsku da će glasati suprotno Domovinskom pokretu. Domovinski pokret se jučer, evo, zaključno na predsjedništvu za ovaj korak odlučio, kako smo i komunicirali, isključivo zato što smatramo da sa dovođenjem oružanih snaga države koja je u sukobu, koja je u ratu, na svojoj teritoriji izravno ugrožavamo svoje građane, svoju državu, budući oni predstavljaju legitimnu metu u ratu po svim zakonima i pravnim standardima. Ne želimo to od svoje državi. Apsolutno smo, što se tiče pomoći Ukrajini, pokazali što mislimo jasno i glasno tko je agresor, jasno se opredijelili za stranu Ukrajine, jasno izrekli prijedloge da smo za to bez daljnjeg i bez rezervno, da ukoliko treba pomoć ranjenicima, da ih se liječi, da imaju svoj oporavak i sve potrebne uvjete za oporavak u Hrvatskoj. Jasno smo se opredijelili da postoje različiti drugi vidovi pomoći gdje se trebalo i na način kako smo mi to vidjeli da se treba pomoć Ukrajini, poglavito iz aspekta nadolazeće zime gdje Putin koristi zimu kao oružje. Mogli smo pomoći svom gospodarstvu, tvrtkama poput Plamena, Senka, Centrometala koje proizvode peći, isporučivate peći Ukrajini, pomoć paralelno svom gospodarstvu, ali ne, nažalost, vrlo nespretno, vrlo nezrelo, gospodin Plenković se odlučio za jedan harakiri, za podjelu Hrvatske, za nametanje ove teme kao prioritetne. Nažalost, rekao sam, volio bi da tu energiju dijeli po pitanju ključnih problema za ovu zemlju, što su demografija, što je Banovina i ljudi u kontejnerima treću zimu, što je zatvaranje proizvodnje i proizvodnih pogona u Republici Hrvatskoj, ništa o tome i toj potrebnoj energiji nismo svjedočili kad je u pitanju Hrvatska i hrvatski narod. Međutim, evo, kad je u pitanju pomoć Ukrajini, napravio je niz nespretnih poteza od slanja ministra Radmana tamo koji je to obavio na svoju ruku, a onda praktično sve nas stavio pod pritisak i podijelio društvo na, ne znam, ove ili one. Dakle, apsolutno su to argumenti iza kojih stojimo. Pomoć Ukrajini da, biti moneta u podkusurivanju dva brda i njihovih nezrelih politika, apsolutno ne. Ono što je naš zadatak, što je naš cilj, što je naš interes i dužnost, to je voditi brigu o svima nama. Vratit ću samo malo emociju, onu pada, one nesretne rakete na studentski dom na Savi i podsjetiti vas samo jesmo li trebali brojati svoje mrtve studente. Bez obzira na stranačku pripadnost, jel treba netko pitati i da li je uopće sporno da je tamo moglo biti i ovih, i onih, i lijevih, i desnih, i pripadnici manjina i hrvatskog naroda, mi to ne želimo nikome, naše zadate briniti o sigurnosti svih hrvatskih građana i apsolutno to sa ovom odlukom činimo. Činit ćemo to na način da će naši saborski zastupnici se danas pojaviti u Saboru, jasno svojom nazočnošću i glasanjem reći i izraziti svoj stav o tome. Nećemo praviti u tom smislu nikakve mehanizme koje će možebitno koristiti neki drugi da se neće pojaviti, da će izbjeći svoj dio odgovornosti ponijeti u ovoj priči. Dakle, stav Domovinskog pokreta po tom pitanju je jasan, bez ikakvih koktela, primjesa, dakle, vrlo, vrlo transparentno od prvog dana zapravo komuniciramo ovu temu. Gospodin Hrvoje Zekanović, malo prije je sve one zastupnike, ali i dio hrvatskih građana koji se protive donošenju ovakve odluke usporedio sa
najodlivošenijim svjetskim diktatorima, pa i vas osobno, i optužio vas da uz to što izdajete interese Zapada i Europske unije, izdajete interese Hrvatske. Gospodinu Zekanoviću mogu na takav stav poručiti samo da je to vrlo katolički od njega i poželjeti mu i njegove obitelji sve najbolje za božićne blagodati. Kako komunicirate to njegove toliko? On kaže, nema razlike između Asada, Putina, Benave, Grubina, svi su oni savjesni, svi su oni isti. Sjećate li se i one od gospodina Milanovića ili mi ili oni? Gospodine Zekanović, prije pa dana ste rekli da će četvorica iz kluba biti za. Što se dogodilo jučer da ste ipak svi protiv, dakle da će trojica članova stranke i jedan član kluba biti za odluku. Što se dogodilo jučer da ste ipak svi protiv? Dobio sam informaciju da od Stipe Mlinarića da je to bilo pitanje, pa sam evo dao se truda, sad možda nije ovaj za kamere, ali evo ja ću ovako pročitati naslov N1. Penava nabrojao članove kluba koji bi mogli biti za odluku i objašnjena cijela tema. Dakle, molim vas za minimum korektnosti da mi ne stavljate riječi usta, vrlo transparentno i jasno sam komunicirao a priori ko je bio za gospodin Hasanbegović, a priori ko je bio protiv gospodin Spajić, Prkačin i ja i naša ostala tri zastupnika koji su vrlo korektno komunicirajući zapravo kao i svi ostavili si 15 dana da promisle, odlažu i donesu svoj stav. Jučer su upravo to napravili, obraćao sam se i vama, eksplicite izjasniti se po pitanju njih trojice, ali ljudima nisam htio stvarati pritisak. Prije nego što sjednem sa njima, nakon što smo sjeli sve kako sam najavljivao, donijeli smo svoj stav i meni je drago evo da stojimo svi na istoj strani. Ako li to da su mogli biti, je bio samo vaš dojam, kriva procjena ili? Ne, to je točno, znači prepričao sam vam eksplicite, ste dobili uvid u ono što se događalo u našem klubu tijekom rasprave. Ja vas molim, ukoliko težite jednom otvorenom odnosu, da onda to ne manipuliramo tom. Pa ne, ne manipuliramo, samo pitamo, jer puno sam rekli da bi mogli biti, samo sad pitam, jel to bio vaš dojam? Da, rekli da su bliže, da. Da, ako ste rekli, nije to. Dobro, samo onda i to bi trebali raščistiti. Da li u vašem kontekstu bliže znači da su a priori za ili protiv, ili bliže znači da je stvar otvorena? Znači, ajmo biti, svi pričamo hrvatski jezik, razumijemo se, ja težim jednom otvorenom odnosu, sugerirali su mi da se razumijemo i PR službe, da to što radim je preotvoreno, da ne dozvoljavam uvid u klub, ja vas molim ukoliko želimo, ja uvijek težim otvorenom odnosu. Ukoliko smo na toj liniji, imat ćete ovakav odnos mene dok vodim klub zastupnika i Domovinski pokret, tako. Ukoliko ću morat zaštititi ljude i stranku, biti puno zatvoreniji, morat ću taj potez povući, jasno. Možete li da nema